Vidite kako ima paški bus i takako veze sa svim operacijama u duživu. Tada, te 1993. godine, to je na samom početku prije Maslovskog mosta, i on ima značenje u kontekstu Paškog mosta, odnosno, drugim riječima rečeno, Paški most je omogućio za izvođenje operacije Maslenica. Zato ću ovdje nekoliko riječi o operaciji Maslenica, da vidite cijelinu. Ali tada Srbi pišu strategiju realne prijetnje 1993. godine, odnosno kako iskoristi taj geostrategski kaos koji je nastao i onako reducirano hrvatskih zemalja. Naime, zapisali su da u Europi nema toliko takve države sa nepovoljno državnim teritorijem, što je istina, da je to teško braniti u ratu, da je Hrvatska odmaknuta od Dunavske prometnice, da ta vojska krajine presjeca Hrvatsku nekoliko dijelova, da je krajnje nepovoljno. Sve što su Srbi zapisali, njihovi stratezi, sve je točno. U toj strategiji kaže da Hrvatska može imati najviše 250.000 vojnika, to se misli u jednom trenutku, da nema pretpostavka opremiti toliku vojsku, da je odmaknuta od strategijskog tržišta Banovina, Kordun, Lika i Dalmacija, to ono što će biti poslije Oluje, da je trećina angažirana u Bosni i Hercegovini, sve i sve što je postavke točno osim ove, da bi imao ništa protiv da smo imali snaga, da je vojni centar u Slavoniji i Posavini i da je dio snaga potreban za gašenje separatističkih težnji u Istri i Dalmaciji. To vam je IDS, ide u Dalmaciji, tada dalmatinska akcija. Evo vidite za koga oni dan danas igraju. Čak i granica sa Slovenijom, jer ima sporazum Kučan i Milošević iz 1991. godine. I oni se zaključili da mi ne možemo osigurati dovoljan odnos brojnih snaga da oslobodilačku operaciju, jer mi trebamo imati 5 puta veće snage nego što imamo. A i u operaciji Bljesak i operaciju Oluja, spred vas stoji čovjek, planer operacije Oluja, mi smo imali gotovo 1,1:1. Znači, nikakvi uvjeti nisu zadovoljni, minimalno što bi trebali biti za udjelak u ispunjenju. I o strategijski položaj, dalje se zaključio u toj strategiji, može se razdvojiti 4-5 mjesta, što je točno. Da to mogu Srbi učiniti malim snagama, da mogu neprekidno pod kontrolom držati cjelokupni prostor, da se to Hrvatska ne može braniti, ako se uzmu separatističke ideje zapisane da Hrvatska je osuđena kao država da bude u vojni ugrijeti. Očigledno kad nisu uspjeli, sada uspijevaju sad svojim iseljavima. Sad uspijevaju, to je dio nastava te plana. Nisam ga ja rekao, nego je rekao 1992. godine, kad su morali priznati državu Hrvatsku, tadašnji britanski ministar vanjskih poslova, rekao je ovako, ne možemo je spriječiti, ali ćemo vam nakon rata dati drugi sadržaj, očigledno joj daju drugi sadržaj. Razne uvjeti. Od ta strategija ratne prijetnje je teroristička strategija, u svim elementima, mi smo se Hrvati prvi bojili protiv terorizma, jer tamo stoji da prvu patrolu neprekidno trebaju držati područje oko Maslenačkog tjesnaca. A ako oni sve to drže, a drže onda jedini pravac koji ostaje, a to je Paški most, prometnicu prema Rijeci, Zagreb, šire okružje, primorske gradove, Zadar, Šibenik itd. Zato su i tako postrojili ta sredstva. Glavno u ovome, kada je Hrvatska presječena i rasporedili su ih u tri pojasa, sad ćemo to prikazati malo drugačije da vidite o dosezima tih sredstava. I u istinu je Hrvatska presječena. I glavno igra Paški most, odvojen most. I to se dugoročno ovako u ratu ne može ostaviti. Geostrateški gledajući. Dakle, moraju se učiniti neka operacija koja će osloboditi ovaj pritisak na tu jednu jedinu točku. Kao što su ovdje slikovito rekli, premosnicu. Da srce ne crpne. I to je bila operacija Maslenica. Ali ne možete vi izvoditi operacije tek tako. Ne smije se to ići da se izgubio, da je gotova je država i sve. E, a to je najviše odluka na onome vrhovnom zapovjedniku. I tu je veličina tužba. To je uistinu čovjek koji je donosio strateške odluke, ne ovdje što piše, ovdje razumiju se o strategijama. Ali sjeme
tog rata koji je posijan u Bosni i Hercegovini, to je već kraj 93. biti, je Vens Oveno plan, dakle ovaj imen. Jer je Hrvatima dodijeljeno više teritorija područja nego što je bitno brojstveno nikad trebalo pripadati. Onda je posebno u okviru tog plana obnovi izravne veze sjeverne i južne Hrvatske. Vidite, diplomatsko-politički potez Tuđman, da on u tom sporazumu traži da uđe ova točka, da se obnovi veza između sjeverne i južne Hrvatske, jer zna, ovo je već početak 93. godine, ne može se održati dugo. I to je prvi razlog, jer za operaciju Maslja, što su Srbi odbili dogovoreni sastanak u Kninu, što je bilo za hrvatsku politiku neprihvatljivo. Drugi razlog je ova strategija realne prijetnje koje ste vidjeli da Hrvatska u dugoj agoniji treba umrijeti. I treći razlog je deblokada Dubrovnika, učišćenje operacijske osnovnice u Hercegovini doli, tu onu drugu točku K, sad su bile Lipanjske zore, operacija celokupna Tigar, bilo je pet, operacija uzastopna oko 200 km i tako dalje, tako dalje. Oslobođeni, dakle, ta su neće bile nam sigurno kada se mogli ići u operaciju Maslenica. Operacija Maslenica je šire plana za oslobađanje. Prodor je bio sa 15 km, nije postignut krajnji cilj, zato što su bi pripremili, i to bi dalje bilo general Bobetkov, imaju dvojbu, svi mi smo imali dvojbu, da li ćemo dalje trošiti snage ili prijeći u obranu, budući da se raspolagalo informacijama da Srbi idu sa snagama iz Srbije. Operacija Čelik protudar da se sve poništi, učvrstili, dočekali ih i uništili, jer su bili sigurni da će ovaj put ući more, pa između ostalog i na Paški most. To je, inače, ta operacija poručila, odustanite se od suprotstavljanja suverenoj Republici Hrvatskoj. A međunarodno zajednici na čelu sa Englezima, Hrvatska je odlučila uspostaviti ustavno-pravni poredak. Snage protuudara koje su bile su dragovoljci Srpske radikalne stranke, Kosovsko-Toplički, Arkovenove postroje, Vukove i tako dalje, evo koje se dolazio, tadašnji je dolazio i patrijarh tadašnji, srpski, da hrabi ugroženi srpski narod Pavle, pa naravno misli i ovi pjevači narodne glazbe, između ostaloga i Bajaga, pa vidite sad kako dočekuju Bajaga. E, on je pjevao. Bajaga može pjevati, ali Tomsu ne smije. Prvi put Hrvatska koristi vertikalni manevar dođenje snaga iz Slavonije. Vidite koji manevar na ratnici treba biti. U sklopu tog protudara Ratko Mladić zapovijeda rušenje brane Peruća, da njemu niko to ne sudi, eklatantan ratni zločin, i predsjednik Tuđman 93. polaže kamen temeljac za izgradnju pontonskog mosta i tada je ta otvorena, spojena i tada u tom trenutku prestaje ona uloga Paškoga mosta koja je imao do tada u dugovremenskom razdoblju i bio je jedina točka. Dakle, međunarodnoj zajednici ta operacija je počela se Hrvatsku uvažavati odjeci su bili kao odlučnog političkog čimbenika, ne se s njim može tako igrati. A Hrvatsku vojsku doživljavati kao vojsku koja je sposobna za napadne operacije po najsuvremenijoj doktrini. Naravno što se to posebno potvrdilo u Bljeskoj Ruji. A poseban prinos operacije Maslenica, koje ne bi bilo bez Paškog mosta, je moral, poraz morala među Hrvatskom vojnicima u Slavoniji i Dalmaciji. Dakle, ovim što smo vidjeli, ispunili smo i jednu i drugu točku u tezi koja je na početku postavljena. Paški most ispunio je oba dva ona kriterija, a to je da je bio jedina spojna koridorna točka na ratištu. Na ratištu. I drugo, to je bilo u dugovremenskom razdoblju, znači nakon glavne operacije u Bosni i Hercegovini, kada Srbi nisu uspjeli pokoriti, dakle nekih godinu i pol dana, i nedvojbeno, dragi moji ovdje paženi, ima taktička infrastrukturni objekt koji u jednom obliku vrste rata može imati strateško značenje. Hvala vam. Yeah.